Adrijan Vuksanović, poslednji diskutant po ovoj tački dnevnog reda. Hvala predsedavajući, poštovani ministre sa suradnikom, dame i gospodo, drage građanke i građani. Želim odmah na početku reći da će Hrvatska građanska inicijativa podržati ovo zakonsko rješenje i vjerujemo da ćemo ovim zakonskim modalitetom sanirati sve ono što treba da saniramo. Ovdje se sadržajno radi o kulturi i svjedoci smo da u vremenu u kojem živimo često neke manifestacije koje možda traju deseta godina se već proglašavaju tradicionalnim. Na prostoru Boke Kotorske imamo obilje manifestacija koje traju više stotina godina, neke čak i tisuću godina, što znači da je Bokokotorski zaljev jedno podneblje koje je izrodilo jako puno kulturnog dobra. I kada kažem da je izrodilo jako puno kulturnog dobra, želim reći da su to prvenstveno tekovine katoličke crkve i kotorske biskupije. Kotorske biskupije kao dijela katoličke crkve, a katolička crkva je jedna institucija koja ima s pravom epitet najstarije žive institucije u Crnoj Gori. U nacionalnom smislu želim reći da su dominantno u tom stvaranju kulturnog dobra i njegovog očuvanja doprinijeli Hrvati, uz neke druge, ali Hrvati dominantno. I ono što mi pada na pamet kada pričamo na ove teme, a što je vrlo aktualno proslednjih mjeseci, to je pitanje Bokeljske Moranice i svega što ona i čitavog tog pitanja. Kao što znamo, Bokeljska Moranica je nominirana pred UNESCO-om na listi zaštićene kulturne baštine i ja sam u tom smislu postavio i na premijerskom satu pitanje zbog čega se u nominacijskom listu prešućuje ime hrvatskog naroda. Nisam dobio zadovoljavajuću argumentaciju, dobio sam argumentaciju da Bokeljska Moranica svojim značajem prevazilazi nacionalne okvire. Dobio sam odgovor da je Bokeljska Moranica nastala puno prije stvaranja nacionalnih država, pa ne može imati nikakve nacionalne karaktere. Imamo puno drugih kulturnih dobara koji su također stvoreni nakon stvaranja, mnogo prije stvaranja nacije u suvremenom smislu, pa za njih to ne kažemo. Niko ne dovodi u pitanje druga kulturna blaga i, na primjer, niko ne kaže da Cetinski manastir koji je nastao također u tom jednom razdoblju 1484. godine, po tom principu nikomu ne spori njegov nacionalni predznak. Iako kao kulturno blago on pripada svima. Kogod se nadahnjuje tim duhovnim vrijednostima, ima pravo da participira u njemu. Ono što također je meni vrlo sporno, to je da prilikom nominacije Bokeljske Moranice niko nije konsultirao Kotorsku biskupiju. Bokeljska Moranica je kćerka Kotorske biskupije i u tom smislu smatram da nominacija nije potpuna i apeliram s ovog mjesta da se dobro razmisli radi imidža Crne Gore do kojeg mi je veoma stalo, da se možda povuče nominacija kako bi ona bila cjelovita, kako bi se konsultirali ljudi iz Kotorske biskupije i kako bi uzeli u obzir i doprinos Hrvata u stvaranju i održavanju i čuvanju Bokeljske Moranice i kako bi na taj način pokazali još jedan put svoje puno zajedništvo. Želim da kažem da Hrvati ne oduzimaju Bokeljsku Moranicu Crnoj Gori, niti ništa od ovog kulturnog dobra. Mi s ponosom i s radošću to predajemo Crnoj Gori i neka se Crna Gora predstavlja pred svijetom sa tolikim kulturnim blagom. Ali neugodna je činjenica za nas da neko izbjegava navesti naše ime u samom tekstu nominacije. I želim još istaći da smatram i Bokeljsku Moranicu i čitavo to kulturno blago koje je koncentrirano u Bokokotorskom zaljevu kao jedan jaki kohezioni faktor dva naroda, crnogorskog i hrvatskog. I dajte da dokažemo to i na samom dijelu. Hvala. Hvala vama, poslaniče Vuksanoviću.